Ljudi moji, halo, pa ja mislim da svi znate o čemu se ovdje radi. Znači, nova sezona je tu, halo, sezona 26, ni manje ni više, tako da idemo 26 lajkova. Znači, svi ostavite lajk ako ste jedva čekali novu sezonu i novi Brawl Pass. Znači, danas ga Šonadin brat kupuje, ja sam tu već počeo malo da igram, da sakupljam ove, kako da kažem, levele, logično, jer želim što prije da ispunim i da otvorim cijeli Brawl Pass. To ćete da gledate vjerovatno uskoro. Tako da bit će ovo jako zanimljivo. Znači, danas ćemo da kupimo, ali ima još nešto, braćo moja, u šopu. Znači, ni manje, a ni više nego u šopu. Samo da kažem da lupite taj subscribe i da upalite obavezno zvonce. Daću vam 3 sekunde fore. Zašto? Zato što prosto i jednostavno primijetio sam da dosta vas ne dobija notifikacije, tako da upalite zvonce i pogledajte, juče sam izbacio 2 videa, čovječe, znači pogledajte i ta 2 videa obavezno. E sad, šta je fazno? Znači, imamo ovdje monster egove, ovo ono da kupujemo, o tom potom mogu da kupim, znači, ajde, ako stvarno iskidate sa lajkovima u sljedećem videu, kupujem 50 ovih jaja, jel pošteno? Ja mislim da jest. Međutim, pazite sad ovo, 10 star dropova, da li možemo bolje i jače da započnemo ovaj video, nego tako što ću da otvorim uopšte ovih 10 star dropova, i iskreno se nadam, znači, najiskrenije se nadam nekom legendary star dropu, jer jako dugo nisam dobio legendary star drop, a vi mi dole u komentarima napišite kad ste vi posljednji put dobili legendary star drop, jel to pošteno? Eto, ili na primjer kad ste posljednji put dobili brawlera, ajde vas vidim dole u komentarima, minimum želim da vidim jedno 300 komentara. Prvi star drop, rare, nažalost, dobro, ne veze, ajde. Opa, epic, pazi, ovo već obećava, da bude neki mitik. Ja sam rekao, a možda i legendary, hop, pa daj legendary, možda novog brawlera ljudi sad dobijem. I šta je ovo, Jedan gadget dobio za poka. Halo, pa poku, pa ja ne mogu da vjerujem, brate moj. Aj, ne vezi, bolje realno i gadget nego pin, razumiješ? Znači, u svakom slučaju, epic, daj mitik, balan, daj, iznenadi me, čovječe, je normalna. Vidiš ti šta ja dobijem. Znači, za taru neku glupost dobio najveću. Ajmo dalje. Rare star drop, 50 coinsa, iskreno trebaju mi coinsi i power poeni, tako da neću da se žalim, znači koliko toliko nakupi se, vjerujte mi, znači nakupi se, halo, nemoj mi sad samo da budu rareovi, daj mi legendary star drop i bit će pošteno, ajde molim te. Halo, rare, ništa ljudi moji, ovdje je rare, znači ne mogu da vjerujem, op, i ovdje je rare. Što je ovo ljudi, ba ovo spokvarilo nešto, braćo moje, evo otvorio sam bukvalno sve ove star dropove, vidi ovo, halo, skin za Nitu, neka hvala, znači, do duše nije puno gemova, ljudi moji, 39 gemova, moglo bi se možda i to uzeti, ali pored tog imamo ovdje Golden Week, razumiješ, znači još jedan star drop i 200 coinsa, i ajde ovdje barem daj, nema od legendarija ništa, znači ni L nisam vidio, do duše, bile, mislim, malo me je zatrzalo ono kad sam imao mitik, rekao postoji šansa da dobijem sad legendary, međutim nije, ali nema veze, to ne znači da ja neću sad, na primjer, odigrat sa nekim brawlerom neku partiju, pa ćemo ići kasnije da kupimo Brawl Pass, logično. I inače, ljudi moji, znači, samo da vam kažem da u toku ovog videa će biti skriveni kod, i prvi ko pronađe skriveni kod, mislim, ne mogu da kažem prvi, oni koji pronađu skriveni kod su najveće legende, tako da skoncentrišite se, gledajte svaki sekund videa, odlučio sam bukvalno u samo jednoj milisekundi da vam kažem, ili da vam ono, tipa da stavim tekst i to je to. A sad, da li da igramo solo showdown ili da igram čak jednu rankeda, brate moj, nova sezona i na rankedo, ali ja sam već gold 3, znači, halo, zna se ko je doktor, mislim, normalno doktor sam zato što sam, imam kao boost, razumiješ, znači, logično, zato što sam bio u prošloj sezoni Diamond trojka, nažalost nisam stigao do Mastersa, ali to ne znači da neću ove sezone. A igra se Hot Zone i pogledajte mape, znači mapa je jako čudna. Au, brate moj, je već uzeo, da li da ja uzmem, ajde uzet ću ja Edgara, jer realno ja mogu da se fajtam, razumiješ, znači imam shield, imam sve te neke ostale stvari sa kojima nadam se da ću biti dosta jači, ali imaju i oni Edgara, brate moj, još imaju i Leona, znači Leon je dosadan životom. Joj, vidiš, Tiki ovdje je dobar, znači Tiki je isto dobar za ove mape jer ima dosta ovih zidova. I gledaj sad ovu, šta ćemo sad? Ja sad moram prvo ovog nekako da ubijem, bravo, ali nažalost ubio me je s obzirom da je bilo 2 na 1 i da sam ubio njihovog jednog teammate, ja sam zadovoljan. A sad moram nešto da uradim, da li ima ult, to je pitanje. Odi vamo, nadam se, i jao, ima zato shield, brate moj. Ima shield, ljudi moji, to ne valja nikako, a sad ima i ultu, pretpostavlja. Gledajte ovo, tornado, tačnije, nije shield, ba šta ja pričam. Uuu, brate moj, Galetu, ne mogu ništa, jel realno ovo? Ma nije realno, znači pa istrošit ćeš ti ljudno gadžete, ba ništa s ti ne skiraj. Sudeć po svemu mi ovdje gubimo, garant. Odi vamo, Rocky, odo ja gore, jes da sam ultu džaba, ali ne vezi, mora neko i to. Odi vam da, Leona jest opasan, brate moj. Halo, ba jel realno ovo? Pa nemoj me reći da ćemo izgubiti. Šta ti ljud, ko beg na mene, majke, pa nisam ja kriv, igraj konjino jedna. Ja, ljudi moji, bolan. Pa on sam, njih dvojica ošli protiv Leona izgubili. Pa, i posto ja kriv, pa to ne ja nigdje. Do duše ja sam izgubio od Leona, ali bilo je 1-1. Ajmo još jednu ranked, nadam se ovaj put da ću pobijeti, pa kud baš fudbal, pa ti fudbal igricu, pa što fudbal, ljudi moji, pa brato moje, dobro, ne vezi, koga da uzmem za fudbala, da li da uzmem ovdje Fenga, joj, ovaj uzeo Edgara, ili Stua, ma uzmem ja Stua, napravim fino par kilova i dobro svima, razumiješ, dobro svima, ajmo dalje, ajmo bolje, znači ja ne mogu da vjerujem da sam malo prije onako izgubio, joj baz, Angel i Feng, brate moj, dobro, ne vezi, kakvi oni, dođite ovam, ajde, sam da ja ultu dobijem i to je to, Angelo je najopasniji ovdje, on će mene probati pogoditi, ali ja sam njeg zapravo pogodio, hop, Jesse Burac, kako je, op, sad moramo ovdje taktički i to je to, samo se vrti, ajde dodajte meni vam loptu i bit će dobro. Halo, vidio bi budali, pa gdje ćeš ti, Rocky, bolo? Pa gdje ćeš ti, jes normalno? Op, vidi ovo, pelo sam sa ultom, ljudi moji. Ali zato sad nisam, ajde molim te. Op, bravo, pa zahvaljujući meni, ljudi moji, smo dali go. Ajde sam da budemo realni, mislim, ono, razumiješ? Vidio bi budali, odi vamo, sad ja imam još jedno ovo čudo. Ajmo da i ovo gubijemo i ovo će da bude nikad brža pobjeda, ma tako je i normalno, znači ulta je tu. E sad, ima još jedna veoma važna stvar koju vam nisam zapravo rekao, a to je da sam dobio za Stua, halo, ni manje ni više nego mutaciju, ljudi moji, pazite sad ovo, znači obratite pažnju, molim vas. E sad, onaj ko ne zna kakva je mutacija kod Stua, e pa fazon je ta, ljudi moji, da ja sad bukvalno sa Stuom mogu beskonačnu ultu da koristim, znači samo da vidim za koji mod mogu da igram, halo, nije valjda se isključili ovo, ljudi moji. Braćo, nije moguće, molim, izgleda su, a nisu ba, jesu isključiti, ne vidim gdje mogu da igram sa Stuom i sa ovom mutacijom, jedino možda u Godzilla mod, tamo mogu sigurno, razumiješ, ali ne veze, ajde probamo jedan solo showdown sa Stuom, možda i imam, jer uglavnom su bili i oni particles i stoji ona ikonca ako možete da igrate neki mod sa mutacijom, ali sad ne stoji, znači sad ćemo da vidimo, šta je Edgara, brate moj, ljudi, problem, nažalost ovdje mutacija ne radi, ne znam iz kojih razloga, malo prije čeče radilo, sad ne radi, jel moguće da je došlo u minu, da je se update zamijenio, mislim da je se promijenilo to čudo, e sad ja moram ovdje da se pazim definitivno, znači, odi vam, sam baza da ubijem, međutim baza ko ima ultu može da se huka i ja sam u velikim problemima, ako me razumijete, a u istu ruku i Edgar gore, razumiješ, ima ultu, može preskoč preko zida, a ja nemam ni jednog gema, opa, vidi ovi budali, po ovaj mene možda i mogu ubiti, ali nije imao ultu, sigurno, tako da, ajde ja sad ovdje pametno ovo odigram i bit će dobro, ovaj zna, ajde skoči ti tamo ubuš, ne zna Edgar za mene, jel? Jel možda sam i izvirio, borat? Ako sam izvirio, to je problem. Od vam. Dobro. Ne, bježi. Sad ne znam koliki je range kod onog brawlera. Ne znam i koji je ono brawler. I imam još jednu veoma važnu stvar da vam kažem, ljudi moji. Znači, to vi morate pomoći dole u komentarima da napišete šta da radim. Znači, mogu da uzmem najnovijeg ovog brawlera potpuno free, a u istu ruku skupljam za srđa, skupljam one plavi kredite. Pa sad ne znam šta da radim, da li da switcham za Lily ili da ostavim za srđa. Ja kontam da mi je bolje ostavim možda za srđa, to je to, ulta mi je trebala. 6 ljudi i dalje živo, pogledajte kad imate puno trofeja, brate moj, kako ljudi pažljivije igraju i bolje, ajde da kažemo, znači zona je se skroz smanjila. Pazi ovdje budale, op, dobro, ne, poginuo sam ja, možda i nisam, op, bježi, sam nemoj ti ultat, Edgare, ajde molim te, nemoj mene napadati, idi dole, napadne njih, bole, i jao, šta je Edgara, brate moj. Znači, ja u stvari ne znam, ljudi, moje šta da radim ovdje. Sad sam u velikom problemu. Dobro. Ovaj već zna taktiku, očigledno on mene čeka. Ajde Edgar, molim te napadni. Op, ajde, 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 ajde. Vidi ovu, vidi ovu, vidi ovu, vidi ovu. Dobro. To je to, to je to, vi se ovdje fajtaju. Op, dobro, hypercharge realno je ovaj iskoristio, tako da i nisam imao nekih šansi, ali s obzirom kako sam igrao, znači ono štekaj se i šuti, ovo je bomba, razumiješ, pozicija, tako da ja sam zadovoljan, a sad o čemu sam vam pričao, znači braćo moja, obratite pažnju, ovdje mi se pojavila opcija switch now, razumiješ, znači uzmijem Lily i to ti je to. Međutim, ja iskreno ne bi, a možda, mislim, imate fore, tamo možete napisati dole u komentarima, ovo još traje 6 dana i 6 sati, tako da po tom pitanju sam lagan, a sad idemo zbog onog zbog čega ste svi tu, razumiješ, da kupim konačno Brawl Pass, tako je ljudi moji, koji ćemo da uzmijemo, znači imamo ovaj 7.49, pa uzet ćemo normalno Brawl Pass Plus, jer što da ne. I ljudi moji, konačno je tu, znači evo ga, to je to kupljeno, shoppingovano, razumiješ, i automatski sam dobio još plus 10 levela, tako da to je odlična stvar, a sad ajde da možda otvorim neke star dropove, ili ajde da malo bolje pogledamo zapravo šta ovdje ima, ovi star dropove realno mogu i u sljedećem videu da otvorim ukoliko vi želite, logično, znači ovamo, joj jedva čekam ovaj legendary star drop, brate moj, joj otkad nisam otvorio legendary star drop i zaboravio sam, ovdje mogu da otključam bilo kojeg epic brawlera. E sad, koji su meni epic brawleri ostali? Ajde to da samo provjerim. Znači sad ne znam šta da radim, da li da nešto otvaram u Brawl Passu ili da ne otvaram, vjerovatno ću nešto možda i klimat, znači ajde vidjet ćemo. Ovako, što se tiče epic brawlera, jo, pa meni samo 3 epic brawlera fali ljudi. Halo, Bonnie, Mandy i Angel, kojeg brawlera uzeti? Možda Angel ili možda čak i Bonnie, nemam pojma. Stvarno ne znam, ali ajde o tom ćemo kad dođe vrijeme, mislim nisam još uvijek taj level, tako da tek na 20 i da provjerim 9, ja mislim levelu, ja to klimujem, gdje je 29, nije 29, molim, jesam ja prošao kraj tog, izgleda jesam ljudi moji, halo, 25, pa još 5 levela, pa to je to brate, znači bukvalno sutra otprilike sam već 25 level, a dobijamo i ovaj brutalan skin, znači pogledajte skinova, znači dobri su skinovi, sam ne znam koja im je više i point ovih skinova, razumiješ, znači stvarno ne znam šta vam rekao što se tog tiče, a sad ajde da odigramo, šta bi sad mogli da odigramo, da li jedan Godzilla City Smash event, ajde mogli bi to odigrati. Živo me interesuje kako će Stu da se ponaša u Godzilla modu, znači razumiješ, da li valja ili ne valja, ajde odmah da ja ovo uzmem, to je to, jao, mogli ste tamo da vidite sad i mutaciju, znači stvarno, ja mislim da je ono bug, brate moj, mislim nije bug, realno, mutacija je, pokvareno je što se kaže, ali u suštini, op, odivamo, ja jedim grad, ništa ja, brate, jao, ovo ne valja. Mada iskren da vam budem, znači sad ćete da vidite ovo, gledaj sad ovi gotivi, kad kreneš radim da leti po mapi, halo pazi ovo, ma ne može mi niko ništa, Jesse Rocky odi vamo, ma odi vam ova Godzilla AFK, vidi sad što sam se zapuo, jeste vidjeli ovo ljudi moji, bukvalno sam se zapuo u zid nekako, pošto ne može tu preko vode i ko ne zna, tako da, evo ajde opet da probam, vidi neće sad. Ok, ne vezi, ajmo lagano, pazite ovo, znači pogledajte vi kojom ja sam brzinom dođem. Hop, i jao, bravo, i zaginuo sam, znači, još brže, zaginuo sam još brže, ovo ne valja, ajde molim vas, gdje ona naša Godzilla, nek nešto radi, halo, jel, učim se da i kod nas neko AFK, hop, dobro, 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 i jao, Spike me ubi, znači, halo, dobro mi nije, još Spike ima hypercharge, da ja ovam ovog desno da ubijem, odi vamo, Rocky, bala, nemoj tu ništa rad, bro, ali ja ne mogu da vjerujem, loš sam nešto ljudi moji, iskreno ko valjda i ovi imaju mutacije pa i nije to to, ali ajde da vidimo, iskreno ja malo izgubim s ovom multom, znači pazite, oj, brate moj, jako je teško kretat ljudi moji, iako ono djeluje kao da je lagano, ali nije, pa mi smo gotovi, pa mi smo izgubili, pa halo, šta su vi moji radili, znači ja sam ovdje igrao, pa majmune jedan majmunski, pa međat i jedni međatski, pa ja ne mogu da vjerujem ljudi. Pa bukvalno ja sam postao Godzilla jednom i malo smo na početku i nešto srušili i to je to. O2. Aj barem da smanjimo sramoću što se kaže. Vidiš ovi sad ne napadaju. Odi vam, op, to je to, ubio sam ga, još uvijek nam nisu rušili ove ostale postotke, ali nadam se, pazi, možda i okrenimo, brate moj, nije nemoguće, ljudi moji, nije nemoguće, ajde, gaz, pa nema Godzilla, niko nije Godzilla posto, dobro, realno, za mene je najbolje da sam bio Godzilla, mi možda i pobijedili ovako ništa, ajde, evo ja ću Godzilla postati, vidiš, neš niko od njih da postane Godzilla, zato smo izgubili, brat. Odi vamo, balamba. Odi vamo, op. Oho, dobro. Ljudi, ovo je bug bio neki očigledno. Znači, ja ne vjerujem, brate moj, šta je se desno drži ovi sad. Ajde, ne dajte im. Bravo, to je to. Ja ću ih ubiti, logično. Mada mi smo ovdje realno izgubili, to je to. GG, dobro, ne vezi. Ne može se svaka pobijeti, nema teoretske šanse. Znači, teoretske šanse nema. Hashtag kacika, dobro, molim, šta je hashtag kacika? Neću ići da ništa govorim, mislim da ste skontali. Uglavnom, ajmo ovako, braćo moja. Dakle, imamo ove blingove, jer blingovi mi trebaju. Hoću neki novi skin da uzmem za nekog brawlera. Znači, evo imam 6000 blingova, međutim, za kojeg brawlera? Ajde vi im napišite dole u komentarima za kojeg brawlera mi je dobro da uzmem skin. Znači do nekih 5000 blingova, razumiješ? Znači realno nije malo, tako da može se neki dobar skin da uzme za te pare, mislim za te blingove. Nije mala cifra. E sad, da li da odigram još jednu ili da bude to? Znate šta, to će da bude to. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo šta uskoro, tako je, boj.